poštovani gledatelji. U studiju nam se pridružio Josip Glasnović. U zadnjem natjecanju na svjetskom kupu u Alajnu naši streljaši su nas oduševili ti najviše, ponajviše. Ne samo da si osvojio zlato, već i svjetski rekord je tu. Jesi li očekivao? Dobro večer svima. Pa iskreno nisam se nadao svjetskom rekordu. Spremao sam se da dođem do finala sa nekim rezultatom od 122-123, ali ovaj svjetski rekord stvarno nisam očekivao. Jednostavno su bili dobri uvjeti, bilo je malo vruće, ali evo, znači, osvojio sam to zlato i kvotu za olimpijske igre. 125 od 125 si pogodio. Ti si jedan od 12, koliko dobro pamtim, koji je to tako uspio. Tako je, da. Znači, ja sam 12. strijelac u svijetu koji je to od 92. do današnjeg dana napravio. Kakva je bila konkurencija? Znamo da si išao u raspucavanje sa Tajlanđaninom Savatom. Imaš li već iskustva sa njim? Pa iskreno, konkurencija je u ovoj olimpijskoj godini je dosta jaka. Svi se bruse, žele ići na olimpijske igre, osvojiti kvotu. Evo, u Meksiku je isto bilo prije mjesec dana isto raspucavanje sa 123. Znači, bilo je 150 ljudi koji su došli tu iz cijelog svijeta osvojiti. Tu je bilo olimpijskih pobjednika. Evo, u finalu među šest najboljih je bio i Alipov, koji je Rus, koji je osvojio zlato u Ateni. Tada i njemu nije uspjelo. Sa ovim Tajlanđaninom nisam imao iskustva, jer on ima 56 godina, tako da nisam ga prije viđao u finalu, ali evo, natakmiči se i on je napravio taj veliki rezultat koji je došao. Koliko je sport streljaštvo zahtjevno samo po sebi? Evo, kažeš, i Tajlanđanin ima 56 godina. Je li onda dobna granica u streljaštvu nije toliko bitna? Pa iskreno možda i nije, jer u našem sportu je bitno da, znači, zdravlje, da nema sportskih ozljeda ili nešto. Znači, dok god su refleksi tu, dok god je zdravlje, mislim da, ja mogu reći da je u Riju, kad sam ja bio prvi, drugi je bio Pelijelo koji je imao 46 godina tada i on i dalje puca. Znači, sad ima 49 godina i želi se kvalificirati za Tokio. Koje zemlje, možemo reći, prednjače, osim naravno Hrvatske, u ovom sportu, koji su još konkurenti? Pa konkurenti su nam Talijani, Rusi, Česi, Slovaci. Znači, tu su, oni su najjači, ajmo reći, u tome dijelu, jer oni dosta i ulažu u taj sport i ima ih puno, tako da oni su jedni od konkurencija. Evo, dok smo mi pričali, dobila sam i medalju. Prošli put sam u emisiji, nisi nam bio tu, ali sam rekla da svaki put uzmem zlatnu medalju u ruku kada nam dođu braća Kvesić. Sad imam priliku držati i zlatnu medalju sa svjetskog kupa. Mislim da je ovo najbliže što ću ja doći osvajanju nekakve zlatne medalje. Reci mi, što je tebi u ovom sportu da te privuklo da uđeš u ovaj sport i što bi možda bio neki apel mladima da uđu u ovaj sport? Pa ovaj sport me privukao zato što je tu, ajmo reći, puno odricanja, puno, znači, moraš biti smiren, moraš biti staložen, koncentriran i jednostavno ako nisi tu 100% u tom sportu, onda teško da možeš tako uspjeti. Znači, i privuklo me to da je, ajmo reći, moraš biti discipliniran u tom sportu jer imaš oružje, tada ima puno tih, da. Puno tih zakona. Jedna mala greška je već dovoljna. Jasno, ne, da možete izgubiti oružje u današnjem vremenu, tako da u takvom živimo, ali kažem, disciplina je jedna od toga. Ne. Kada pričamo o ovom sportu, već smo nekoliko puta rekli koliko je skupo. Nije tu samo i puška, je tu i streljivo i golubovi. Koliko ste vi to financijski izdržali? Znamo da je tvoj brat u ovom sportu. Koliko vam je nakon Rija pomogla i država i Streljački savez? Pa iskreno, nakon Rija se neke stvari dosta promijenilo. Znači, dobio sam posao u Streljačkoj udruzi Zagreba gdje sam i danas zaposlenik. Njima pomažem oko koordiniranja natjecanja. Znači, to se promijenilo. Dosta je skup sport. Znači, tu je sada olimpijski odbor iza mene koji stoji, koji u programu sam top. Koliko kandidat dođe jedno streljivo, koliko dođe jedan golub? Jedan metak vam je, znači, oko 2 kune, golub je oko 1,5 kune, znači jedan hitac je oko 3,5 kune. Znači, koliko bi otprilike trebalo za nekog mladog streljaša koji se počne baviti, tako i nema ni sponzore, niti recimo državu i savez iza sebe? Pa trebalo bi za početak sigurno jedno 20-30 tisuća kuna da uzme opremu, da uzme pušku i nekih 5000 metaka
čisto ono da probate. Ono. Znači, stvarno nije lako, no nije to samo u tom sportu, znamo da i u ostalim sportovima tako. No i brat je tu i bio je na svjetskom kupu, završio je 31. Nije izborio normu. Ti jesi za Tokio 2020. Ostalo je još samo jedno mjesto za tu normu. Tako je, znači osvaja se, znači po disciplini imamo pravo na dva strijelca. Uh-huh. Znači ja kad osvojim kvotu, sad je još jedna mogućnost ili brat ili Giovanni da ju može osvojiti. Znači oni sad idu na svjetske kupove, svjetski kup u Koreji koji je za mjesec dana i probat će se kvalificirati u finale i osvojiti. Brat je tu s tebe, uvijek ste u istom ste sportu, ali nikad se niste natjecali jedan protiv drugog. Koji je razlog? Pa nisam, ja iskreno njih smatram i brata i Giovannija ko ono da smo braća i nikad ovaj... Nije te zanimalo odmjeriti snage sa njima, pa ko je bolji? Pa nije nikad. Ne. Nije imaš ti svoje bilo medalje. Bilo je pucanja za kavu ili za ručak ili nešto, uvijek ono, znamo na treningu to simulirati, ali kad smo vani na natjecanju onda se bodrimo svakoga jer... I ekipno imamo natjecanje vani kad je svjetsko i europsko, tako da smo ekipa. Ti si sad već izborio svoju normu za 2020. Na čemu ćeš sad raditi? Sad je nekako malo olakšanje. Pa je, dosta je veliko olakšanje. Znači ne moram se sad puno koncentrirati na ta velika natjecanja, svjetske kupove. Tada ću se sad koncentrirati samo na svjetsko i europsko koje su ove godine u Italiji. I finale svjetskog kupa koji je u 10. mjesecu u Alainu opet. Ne. Kada pričamo o streljaštvu u Hrvatskoj, svakako ti si dao svoj doprinos. Ima tu još streljaša poput Snježane Pejičić i ostalih. No, što je, kako ti vidiš razvoj streljaštva u Hrvatskoj? Ima li Hrvatska uvjete za takav sport? Pa iskreno, kako u kojoj regiji? Evo recimo, ja polazim od letičkih meta, znači trap discipline u Novigradu kod Giovannija. On je dosta dole to sve fino posložio, pomogu mu je grad i sve, tako da ima tamo streljane, može održavati natjecanja i svake godine ima 2-3 natjecanja, velika, jaka, Grand Prix-eve, tako da ovisi u kojoj regiji. Recimo u Zadru imate isto jednu streljanu, u Zagrebu isto imate jedan veliki objekt koji je... Čini li se po tebi ono da se znači streljaštvo razvija u Hrvatskoj? Pa razvije se, ali mislim da bi se tu dalo još više prostora, ajmo reći sa našim rezultatima, iskoristiti od sponzora, od ostalih gradskih ovih županija i sve da se to može fino još malo posložiti. A naravno uvelike ide u prilog to što smo samo 4 već hrvatska strijelca koje su uspjela izboriti normu su Snježana Pejičić, Petar Gorša, Miran Maričić i evo i ti. To je stvarno veliki uspjeh za Hrvatsku. Pa je, evo, u Riju smo imali čini mi se 7, u Londonu smo imali 4 ili 5, u Pekingu isto. Znači, ok, Olimpijski odbor ulaže dosta u sport i ja mislim da smo mi sportaši dobri ambasadori što se svako tiče toga i osvajanja svjetskih, evropskih i olimpijskih medalja. Tako da mislim da smo mi, ja imam reći, potencijal za ulagat u... Rekao si da te čeka sad svjetsko prvenstvo, europsko prvenstvo. Koja medalja možda još nije osvojena koju želiš i priželjkuješ i očekuješ? Pa još želim svjetsko zlato. Recimo, to mi fali. Europsko zlato imam, svjetski kup zlato imam, olimpijske igre imam zlato, svjetski rekord 125 imam, mediteranske igre. Dobro, to je ono... To je više ovako stvarno. Više onako, ne, leđeno. Popuniš to, kolekciju. Da, ali svjetsko zlato bi želio. Ne. A koja ti je želja ovako u životu još? Znamo da se baviš i lovom. Pa, želja mi je otići u Afriku u lov, ali to ću si isto jednog dana priuštiti. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Želimo ti svu sreću u daljnjim natjecanjima. Držimo fige za Tokio 2020. Danas se vratiš sa medaljom. A mi nastavljamo, poštovani gledatelji, dalje sa emisijom.